always true. We ask the question. What is needed in the world? Is that going to be? Osnovala je najveći dječji centar u Zapadnoj Africi, Zemlja Nade, i do sada zajedno sa svojim timom spasila više od 300 djece. Ovi mališani bili su ostavljeni ili izbačeni na ulice Nigerije pod optužbama za vještičarenje. Njena slika sa trogodišnjim dječakom koji je lutao ulicama na ivici smrti obišla je svijet, koji je saznao za hiljade djece koja su zbog praznovjerja napuštena ili otjerana u smrt. Sujevire i danas u Nigeriji ubija nevinu djecu. Prije nekoliko dana imenovana je za ambasadoricu mira. Za Al Jazeeru govori Anja Ringren-Loven. Gospođo Loven, dobar dan i dobro došli u program Al Jazeere. Hvala vam na pozivu. Željela bih odmah na početku da mi kažete, evo vidjeli smo dječaka kojeg ste spasili prije nekoliko godina. Gdje je on sada, kako je i šta radi? Da, to se desilo otprilike prije 4 godine. Spasili smo jednog dječaka, dali mu ime Hope, što znači nada. On živi u mom centru za djecu, Zemlja Nade. Dobro je, ide u školu svaki dan. Trenutno imamo 75 djece koji živi u našem centru za djecu. On je divan dječak, veoma je jak i zdrav i veoma sretan. Dakle, osim Hope-a u ovom centru je, evo kako rekao ste, 75 druge djece. Zašto su sva djeca u vašem centru? Je li to njihov jedini dom? Ta djeca su sva napuštena. Napustile su ih lokalne zajednice jer su ih optužili za vještičarenje. Mi smo spasili tu djecu. Da ih nismo spasili, oni danas ne bi bili živi. Izgradili smo mjesto gdje oni imaju dom u kojem idu u školu i oni žive sa nama kao jedna velika porodica. Naš je posao da osiguramo da se ova djeca obrazuju, da se poštuju sva njihova prava. Oni žive sa nama i ponekad i čak vratimo djecu njihovim porodicama i njihovim zajednicama kako bi učinili da cijela zajednica shvati da ta djeca se ne bave vještičarenjem. Mi zagovaramo, borimo se za ovo kako bi svi shvatili da je to praznovjerje, da ta djeca se ne bave vještičarenjem. Nakon što je svijet vidio sliku vašu sa ovim dječakom kojim ste evo dali ime Nada i spasili ga, u stvari međunarodna javnost jeste saznala ovo u čemu upravo govorite, o tom sujevjeru strašnom u 21. vijeku, vještičarenju. Možete li nam malo više reći o tom fenomenu u Nigeriji? Koliko djece i kako se uopšte desi da neko bude optužen da je vještac ili vještica? Teško nam je iznijeti neki broj, ali 2010. je u jednom izvještaju procijenjeno da oko 10.000 djece svake godine bude okarakterisano kao vještacima ili vještcima. To se dešava u lokalnim zajednicama gdje vlada ekstremno siromaštvo. Ti su ljudi veoma sujeverni i sve što se desi ako, recimo, neko u porodici umre ili ako su djeca jednostavno djeca, ako se igraju, možda ne rade to što trebaju da rade, možda kradu. Sve to su razlozi da nekog optuže za vještičarenje. Znači, ova djeca žive u ekstremnom siromaštvu, nemaju priliku da idu u školu, ostaju kod kuće i njihovi roditelji su siromašni. Tako da se sve svodi na neznanje. Mještani nisu obrazovani i sve ono što se desi u ovim zajednicama je vezano za
praznovjerje. Kao što sam i rekla, možda neko umre, možda neko dijete krade, bilo šta što se desi, da se neko dijete razboli, bilo šta, oni jednostavno kažu to je zato što je to neko dijete vještica. Gospođo Loven, ovo upravo što nam govorite zvuči gotovo nevjerovatno, dakle u savremenoj civilizaciji. Kako neko dijete, da tako kažem, bude obilježeno tom stigmom? Da, mi izlazimo na teren, razgovaramo sa mještanima tih sela, pitamo ih zašto misle da je to dijete odgovorno za to što se događa. I oni nam jednostavno kažu, prije svega treba naglasiti da su ovi ljudi duboko religiozni, vjeruju da postoji đavo, satana. Ako neko umre, ako se bilo što loše desi, oni vjeruju da je to zbog nekog zla i djeca postaju žrtvena janjad. Oni su nevini, ali se ne mogu braniti. Oni su mladi, ne znaju šta da rade. Pokušavaju jednostavno preživjeti u ovim praznovjernim područjima, ali veoma im je teško. Isto tako moramo shvatiti da ova sela nemaju pristupa obrazovnom sistemu kao što možemo vidjeti u zapadnom dijelu svijeta. To je ekstremno siromaštvo, društva nisu razvijena i iz tog razloga su u tim još uvijek starim vjerovanjima, a djeca su ta koja pate zbog toga. Kako se desila uopšte ova situacija kada ste našli dječaka kojim ste dali ime Hope? Vi ste bili u nekoj drugoj misiji. Gdje ste ga sreli? Kako ste ga našli? Imamo dosta kontakata sa lokalnim selima i ti ljudi nas nazovu ako vide da djecu maltretiraju, muče ili ubijaju. One nas nazovu i tako je bilo i te prilike. Nazvali su nas, rekli da je dvogodišnji dječak optužen da je vještac i da skoro umire. Ostavili su ga da umre samog na ulicama. Osoba koja nas je pozvala, htjela je da dođemo i da ga pokušamo spasti. Otišli smo u to selo gdje smo našli Hope-a. Još jedna stvar koju trebam naglasiti je da ne možete jednostavno otići u selo i uzeti dijete. Morate razumjeti da će se ti ljudi braniti na neki način. Morali smo se pretvarati da dolazimo kao misionari u to selo i kada smo vidjeli Hope-a, pravili smo se da smo iznenađeni, iako smo znali da za taj slučaj. Razgovarali smo sa ljudima, oni su nam rekli da je on vještac i da zato niko ne želi da se brine o njemu. Na kraju su nam dozvolili da ga odvedemo u bolnicu. Željela sam baš da vas pitam taj detalj. Kako ste se vi osjećali kada ste vidjeli to dijete i je li bilo straha? Dakle, za vas i vašu ekipu, jeste li se bojali da biste vi mogli biti možda u neprilici da u takvom jednom okruženju dođete i uzmete dijete, jel, koje je već predodređeno i, tako reći, bez suda osuđeno da umre? Da, upravo ste. Prije nego što krenemo u neku misiju spašavanja, dobro se pripremimo, ali ovo je bilo mjesto u koje ranije nismo dolazili. Naravno, uvijek smo zabrinuti za vlastitu sigurnost, ali ono što ljudi ne vide je da ja imam naoružane policajce gdje god da krenem, jer je opasno ići u ovakve misije spašavanja, ali mi se pripremamo, poduzimamo preventivne mjere i ovo nije bila prva spasilačka misija. Kada smo spasili Hope-a, ja sam već radila u Nigeriji i spašavala djecu sa mojim suprugom mnogo godina. Mi smo na neki način i profesionalci u ovome. Znali smo kako se ophoditi u takvoj situaciji, ali bez obzira na sve to, situacija uvijek kod mirne i sigurne može prerasti u haotičnu i ponekad moramo trčati nazad do auta i bježati, jer
mještani žele i sebe zaštititi. I ako vide da smo mi došli kako bi stavili njih u loš položaj, učinit će sve što mogu da se zaštite. Tako da, da, u pravu ste, svaka spasilačka misija može poći po zlu, ali uglavnom smo uglavnom pripremljeni. Moj suprug spašava ovu djecu optuženu za vještičarenje već deceniju. Iskusan je, mogu reći. A i štite nas naoružani policajci. Kako na ove situacije i pojave uopšte gledaju zvanične vlasti u Nigeriji? Ne možete dijete tek tako odvesti iz sela. Morate sa sobom imati policiju i morate ih obavijestiti o tom slučaju. Tako da blisko sarađujemo sa lokalnom policijom. U većini vremena nam oni pomažu, ali neki lokalni policajci su također veoma sujeverni, mogu nam pomoći, ali će nam također reći da je to dijete vještac ili vještica. Stojite tu, treba vam pomoć policije, treba vam odobrenje policije da odvedete dijete, inače mi zvanično kidnapujemo to dijete. I iz tog razloga nam treba ova bliska saradnja, ali istovremeno ta cjelokupna situacija može biti donekle teška po nas, jer su ti isti policajci uvjereni da se ta djeca bave vještičarenjem. Da li su se ikada pojavili roditelji dječaka kojeg ste spasili nakon što je, dakle, evo, planetarno i oni vi postali poznati nakon ove priče? Ne, nismo mogli naći roditelje. Nama je veoma važno da tu djecu odvedemo da posjete njihove porodice kako bi te porodice preuzele odgovornost za cjelokupnu situaciju. Ali oni su napustili, ostavili su hopa u tom selu i nismo mogli da nađemo njegove roditelje. Ali nakon 6 mjeseci nakon njegovog spašavanja vratili smo ga u to selo kako bi i ostali mještani i njegova šira porodica mogli vidjeti kako izgleda, kako napreduje, da vide da on nije vještac, da je ostvario dobar napredak, ali roditelja nije bilo. Oni su ga napustili i mi smo pravni staratelji, Hope-ovi pravni staratelji danas. Kako je reagovala lokalna zajednica kada ste ga vratili nakon 6 mjeseci? On je bio puno boljeg fizičkog stanja. Većina njih je bila veoma iznenađena, ali su se također zahvaljivali meni i mom timu što smo taj zli duh izbacili iz njega. Oni u većini slučajeva misle da ja imam neke magične moći, da mogu izliječiti djecu, da mogu istirati taj duh vještičarenja iz njih. Oni su veoma sujeverni, kao da osjećaju da smo mi profesionalci za egzorcizam, tako da kažem. Bilo im je drago da ga vide i umjesto da kažu u redu, vidimo da on nije vještac, oni će misliti da je taj napredak ostvaren zbog naših nadnaravnih moći, da smo ga mi izliječili, da smo izbacili taj zli duh iz njega. U stvari, ono što vi stalno ponavljate, da postoji nada sve dok postoji ljubav. Jeste li im pokušali objasniti da je ljubav ono što je Hope i svoj toj djeci u stvari trebalo? Da se taj nazovi zli duh izbaci iz njih? Yes. Da, tako je. Ljudi također trebaju shvatiti da kada odete u ove siromašne zajednice, ne možete te ljude jednostavno optužiti da ne razumiju, jer oni ne dobijaju nikakvu pomoć od nigerijske vlade. Neki od njih nemaju pristupa čistoj vodi, ne dobijaju pomoć od lokalnih vlasti. Tako da ponekad stvari uzmu u svoje ruke, zato morate
sjesti sa njima, početi komunicirati. Morate slušati šta oni imaju za reći, jer ako želite riješiti problem, onda morate imati komunikaciju. Mi zato moramo sjesti sa tim mještanima. Ne smijemo biti agresivni jer oni žele da mi njima pomognemo da riješimo probleme ako smo fini prema njima. To je ravnoteža koja se mora uspostaviti. Želimo spasiti tu djecu, ali i saslušati te ljude jer nas inače neće pustiti u svoje zajednice. Gospođo Loven, imate li možda osjećaj nakon svih ovih godina koliko radite u Nigeriji i svih tih projekata i pokušaja približavanja toj zajednici, da vam sada ipak malo više vjeruju? Da, radim u Nigeriji već 8 godina i moj suprug radi već 10 godina. Organizujemo veliki broj programa za borbu protiv sujevirja u ovim zajednicama, tako da nas mnoga sela poznaju. Iako su i dalje praznovjerni, ipak nam vjeruju. Zato želimo da ostanemo bliski sa njima, jer je to jedini način na koji možemo da ih uvjerimo, da ih obrazujemo, da oni zajedno sa nama stvore sredinu sigurnu za svu djecu. Blisko sarađujemo sa njima i postoje zajednice koje prije 10 godina nikad ne bi saslušale što im imamo reći, ali danas nas očekuju otvorenih ruku. Zaista blisko sarađujemo sa njima i mnoge zajednice su postale sigurne za lokalnu djecu. Ako imaju kakvih problema, nazovu nas, jer to im uvijek ponavljamo. Ne smijete mučiti djecu, ne smijete ispaljivati žive na zovite nas, mi ćemo doći i riješiti probleme koje imate. Tako da danas da vidimo da naš rad stvara promjene. Što su bila, recimo, najpotresnija iskustva koja ste doživjeli u radu u Nigeriji? Evo sad ste spomenuli, ako je to uopšte moguće, da se dešava spaljivanje djece. Yes, you know, to se stalno dešava. Ako, recimo, dijete krade, zajednica će misliti da je to dijete vještica ili vještac jer je krađa izuzetno loše ponašanje. Misleći da to dijete ima zlog demona u sebi. I zato veoma često vidimo kako djecu spaljuju žive. Stavili bi, recimo, gumu automobila na trg i dijete živo spalili jer misle da je krađa vezana za vještičarenje. Neka djeca su čak živa zakopana, odsjecala bi im glave. To su veoma, veoma barbarski običaj, zlostavljanje djece, mučenje djece. Iz tog razloga sam veoma odlučna da ispričam priču šta se događa. Djecu ubijaju zato što neko kaže da se bave vještičarenjem. Moramo to zaustaviti, ali moramo to uraditi određenim programima. I naš je posao da osiguramo da sva djeca na svijetu imaju priliku ići u školu. Ako djeca ne idu u školu, onda se društvo ne može razvijati. Sve je ovo zbog neznanja, tako da vidimo mnogo užasnih slučajeva u kojima djecu zlostavljaju. Mnoga od djece koje žive u mom centru su svjedočila kako njihove prijatelje spaljuju žive. Neki od njih su živjeli u zatečeništvu, mi smo ih spasili. Oni bi, recimo, bili zatočeni 3 do 4 dana u kući bez hrane, bez vode. Kada dođemo da ih spasimo, oni su maltene na samrti. Ovo je zaista potresno što ste nam ispričali. Kako reaguju međunarodne organizacije koje su ili koje bi trebale raditi na zaštiti djece kada im pričate ovakve priče i kako uspijevate finansirati vaš centar?
Sorry for the noise. Izvinjavam se zbog, tonskih smetnji. Kao što sam rekla, blisko sarađujemo sa mnogim lokalnim zajednicama. Ja sam iz Danske i organizujem veliki broj konferencija na kojima govorimo o onome što se događa u Nigeriji. Uz to, u saradnji sa danskom televizijom sam snimila 4 dokumentarca koje se emituju u Danskoj. Prije 2 godine je National Geographic uradio jedan dokumentarac koji se emitovao u mnogim evropskim zemljama. Tako da je veoma važno da razgovaramo o ovome i na taj način dobijamo sponzorstva, dobijamo donacije. Mnoge kompanije u Danskoj, u Evropi su otvorili oči i podržavaju nas. Bez ove podrške ne možemo spasiti živote te djece. Mi zavisimo od ljudi koji nas mogu podržati. Hiljade djece zaista je sada trenutno u situaciji da živi na ulicama, da pokušavaju preživjeti jer su ih odbacili, optužili za vještačarenje. A ta djeca neće moći živjeti još dugo jer će ih jednog dana uhvatiti članovi lokalnih zajednica i ubiti. Ja se nadam da će ovaj naš razgovor biti neka vrsta apela ili poziva za pomoć vašoj organizaciji i svim tom što radite. Bližimo se kraju emisije, pa bih voljela da mi kažete još, vi ste i svoj privatni život na neki način vezali za Afriku. Vaš muž je Nigerijac, ukoliko sam dobro saznala i pročitala. Na čemu trenutno radite? Korona vas je malo spriječila, sada niste u Nigeriji nego u Danskoj, ali vjerujem da nastavljate da radite. Da, supruga sam upoznala u Nigeriji, zove se David. Radio je na dječjim pravima i već je spašavao djecu. On je me naučio ono što znam danas i on je inače pravnik, aktivista i bori se za prava djece. Nakon godine dana sam zatrudnila. Danas imamo sina, on ima 6 godina. Živim u Nigeriji, ali i u Danskoj, u obe zemlje. Po 6 mjeseci stalno putujem, ali od marta sam zatvorena kao i ostatak svijeta. U Nigeriji su isto granice zatvorene, tako da nisam mogla prikupiti sredstva kao što inače radim. Ne mogu više organizovati konferencije zbog ove pandemije korone, ali sada se situacija malo mijenja jer u Danskoj, recimo, skoro da smo se vratili na u isto stanje kao ranije. U septembru ću početi ponovo sa konferencijama u Danskoj i onda se nadam da ću se vratiti u Nigeriju u oktobru jer je moj rad zasnovan i u Nigeriji. Zaista je ovo frustrirajuće jer zavisimo od donacija, ali da, kao što ste rekli, trenutno sam u Danskoj, zauzeta sam kao i uvijek jer pokušavam prikupiti sredstva. Radite li još na nekim projektima osim ovoga? Naš projekt je da gradimo škole. Već smo izgradili veliki centar, veliku stručnu školu. Izgradili smo i zdravstveni centar. Ne samo za našu, za našu djecu, već i za djecu u tom cijelom području. Imamo mnogo projekata. Odlazimo u ruralna područja i većinu vremena sa suprugom i našim timom koristim da odemo u lokalne zajednice, da ih obrazujemo i želimo graditi više škola, više zdravstvenih centara i puno posla je pred nama. Ne mogu dočekati da mogu ponovo putovati jer
ponekad osjećam kao da gubim vrijeme ovdje u Danskoj kada bih trebala biti na terenu i nešto činiti. Frustrirajuće je, ja pogotovo jer je mnogo projekata pred nama. Kupili smo i veliki broj vakcina, tako da ćemo vakcinisati djecu protiv pneumonije, protiv upale pluća. I naporno radimo, imamo mnogo projekata pred nama. Gospođo Loven, bilo mi je izuzetno zadovoljstvo razgovarati sa vama. Želim vam i dalje mnogo sreće u tome što radite i hvala vam za ovaj razgovor i za vrijeme koje ste izdvojili za Al Jazeera. Thank you very much for hvala i vama što ste me pozvali. Bilo mi je zadovoljstvo. Always. We ask the question. What is needed in the world? Is that going to be?